Ivanjska, hrvatsko selo nedaleko Banja Luke, nekoć najveće u ovom kraju s 4000 stanovnika, gotovo pusta. Vrata na koja kucamo nitko ne otvara. Mirko i Marija Kovačević jedini stanovnici u ovom zaseoku. Nema ovdje života bez rada. A mi stari se vratili, pošto mirovnu sam ovdje zaradio. Župnik Miroslav Kljajić objašnjava da se stanovništvo raseljeno u ratu u miru ne vraća, jer nema puta, škole, posla, ništa osim crkve. Ne može se neko vratiti na neku ledinu, vratiti se bez posla ili doći naravno uprazno i dovesti svu svoju djecu. I za stare Kovačeviće i za one koji u povratku još razmišljaju, tračak nade uljeva današnja donatorska konferencija. Mjesto održavanja simbolično, ruševine samostana Petričevac, koji su pod sam kraj rata 1995. srušile snage bosanskih Srba. Na tom je mjestu prije 5 godina Papa Ivan Pavao II. Održao misu i pozvao na oprost i pomirenje. Tragom tog poziva danas za istim stolom Srbi i Hrvati. Predstavnici hrvatske vlade s doniranih gotovo 1 milijun i vlade Republike Srpske s pola milijuna eura. To je jedan doprinos koji hrvatska vlada želi pokazati, da skrbi jednostavno o i katoličkoj crkvi, ali na poseban način da želi vlastitim dijelom svjedočiti i pokazati, stimulirati sve koji će biti na donatorskom ručku, zašto valja ulagati. Banja Luka, Republika Srpska sigurno je danas bogatija za jedno novo iskustvo koje ćemo njegovati i u budućnosti rado se vraćati ovoj zajedničkoj vrijednosti. Iako mu je u nedavnom ratu biskupija raseljeno, od 120.000 prognanih vratilo se samo 10.000, banjalučki biskup ne posustaje u vraćanju života u ova opustjela mjesta. Radostan sam i Bogu zahvalan da ste se odlučili ići naprijed, graditi bolju budućnost svima nama i onima koji će iza nas doći. Iako je ovih dana najavljivani dolazak premijera Ive Sanadera, on se u Banja Luci nije pojavio. Ovdašnji mediji protumačili su to nastojanjem da po svaku cijenu izbjegne susret s premijerom Republike Srpske Miloradom Dodikom nakon nedavno oštro izmijenjenih riječi na relaciji Banja Luka-Zagreb.